Uprkos tome što su se brojni Uzdoljani nakon rata odselili, na ovu važnu godišnjicu obavezno dođu u svoj kraj. Posebno ih, kažu, boli što ni nakon 29 godina nema pravde za stradale. Totalno sam razočaran pravosuđem, prije svega u BiH, za pojedinih postrojbi koja je počinila ovaj ratni zločin. U Uzdolu je osuđen na sramotnu kaznu od 8 godina za 41 žrtvu. Svaki je dan, jednom danas pogotovo. Šta je moj čeče bio, kome kriv da ga doje? Kad sam vidjela onu krvu, neću nikad zaboraviti. Za duše ubijenih danas je služena sveta misa. Prije toga brojne delegacije, predstavnici udruženja su uz porodice stradalih položile cvijeće na spomen obilježje gdje su uklesana imena žrtava. Nakon 9 godina, nakon masakra, mi smo 33 su od 41 župe Uzdolu, ovdje smo napravili memorialni centar i prenijeli njihove kosti, tako da je taj dan je poseban i tužan, ali i nekako i radostan, ali mrtvi nas okupljaju, mole za nas, a i mi ovdje dolazeći tražimo novu snagu da živimo svoju vjeru. Za zločin u Uzdolu do sada je na 8 godina zatvora 2021. godine pravomoćno osuđen jedan od nižih komandanata Armije Republike Bosne i Hercegovine Enver Buza. Ubiti dijete na spavanju, majku, oca, stari su mu nepokretno u postelji, mislim da je to zločin, da to jedan put mora izaći na vidjelo, mora se reći istina i moramo se od toga osloboditi jer samo nas istina može osloboditi. Porodice žrtava smatraju da pravda nije zadovoljena jer, kako kažu, niko od nalogodavaca ovog zločina do sada nije izveden pred lice pravde.